Bok svima, dragi moji, ja sam Ivana Plehinger, dobrodošli i ovu srijedu na moj YouTube kanal. Sve što postoji u ovom univerzumu sastoji se od energije. Dakle, sve. I vi, i ja, i ova kuća, i ova kamera, i ovaj grad, i ova zemlja, sve je to energija. I novac je zapravo energija, a ako znaš kako energija funkcionira, e onda znaš kako u svoj život privući upravo ono što želiš, pa i novac. Ovo što ćete čuti može vam zvučati čudno, ali ako, kao što kaže ona slavna rečenica, ostavite svoj um otvoren za sve i vezan za ništa, i ako si date priliku da shvatite ovo o čemu pričam, da odslušate video do kraja i da primijenite, naravno, to što ste čuli, nećete zažaliti. Pošto ovo funkcionira za svakoga, vrlo je lako i ono što svi najviše volimo, besplatno je. A na kraju videa čeka vas i poklon. Pa ajmo! Prestanite koristiti rečenice koje su na negativan način povezane s novcem. Poput rečenice: novac kvari ljude, za novac moraš teško raditi, sva zla svijeta dolaze iz novca, ili novac ne raste na grani, samo nepošteni ljudi su bogati ljudi. Sve su to negativne afirmacije koje za početak nisu istinite. Te rečenice prenose se generacijama, možda su nekad bile istinite, danas sasvim sigurno nisu, jer sigurna sam da znate ljude koje nije pokvario novac. Ljude koji ne moraju teško raditi za novac. Bogate ljude koji su dobročinitelji. Zašto bi ovim riječima određivali svoju financijsku sudbinu? Prestanite također izgovarati rečenice koje su vezane uz vašu materijalnu situaciju, koliko god da mislite da su te rečenice i istinite. Recimo, rečenice poput: nemam dovoljno, kako bi si ja to mogla priuštiti, ili nisam ja te sreće i slične rečenice. Morate znati, riječi su izuzetno moćne i ako ovakve rečenice izgovarate ili ako na takav način razmišljate, mogli bi doista ograničiti same sebe da se nađete u prilici da zaradite više. Za početak, već je velika stvar da osvijestite takve rečenice, a još i veća, da te rečenice pretvorite u one koje vam idu u prilog. Poput recimo: sve što mi treba dolazi mi u pravo vrijeme, ili svo obilje koje si želim dolazi mi u neograničenim količinama. Zaposlite moćne riječi da rade za vas. Mogli biste se iznenaditi. Ja jesam. Prestanite se žaliti. Oprah Winfrey ima krasnu misao koja kaže: budite zahvalni za ono što imate i imat ćete još i više. Ako se koncentrirate na ono što nemate, nikad nećete imati dovoljno. I zato upravo suprotno. Zahvalite se svaki puta kad otvorite svoj novčanik na svom novcu koji ste ikada dobili, na novcu koji tek trebate dobiti i na novcu koji upravo dobivate. Zahvalite se i svaki puta kad primite plaću, kolika god da vaša plaća bila. Zahvalite se također svaki puta kad plaćate račune. Ono što je fantastično, kad okreneš na takav način perspektivu na obilje, to više obilja počet će vam dolaziti u životu, ali to je nešto što morate isprobati. Ne košta ništa, a može vam donijeti stvarno mnogo. Kad razmišljate o svojoj materijalnoj situaciji, prestanite razmišljati samo i isključivo o novcu. Definicija obilja je sposobnost da radiš ono što želiš raditi, kad god to želiš. U toj definiciji, kao što vidite, nigdje se ne spominje novac. Novac je samo jedna od stvari koja nam donosi obilje. Koncentriraj se na obilje svega onoga što već imaš. Na obilje zraka u svojim plućima, recimo. Na obilje ljubavi svojih bližnjih. Ko to može platiti, ha? Na obilje ideja da unaprijediš svoj život. Na obilje dobre volje da pomogneš drugima. Ako potenciraš takvo obilje u svome životu na takav način, obilje toliko mnogo drugih stvari doći će ti u život. Prestanite impulzivno kupovati. Koliko vam se puta dogodilo da kupite nešto što si možda i niste mogli priuštiti i da vrlo brzo zažalite, međutim, neugodno vam je vratiti se u dućan, vratiti robu tako brzo.
I sama sam često bila u takvoj situaciji. Međutim, ono što mi je silno pomoglo je pravilo koje sam naučila, pravilo 24 sata. To pravilo zaštedjelo mi je dosta novca. Dakle, idući puta kad vidite nešto što bi tako na brzinu kupili, recite sebi da ćete se u isti dućan vratiti za 24 sata. Zanimljivo je da nakon prospavane noći puno bolje znamo treba li nam to ili nam to zapravo uopće ne treba. Sjajan trik, isprobajte ga. Naučite davati. Dajte i bit će vam dano, davno je rekao Isus. Toliko je istine u tome. Ako želiš živjeti u obilju, moraš biti spreman dijeliti obilje onoga što imaš s onima koji imaju manje od tebe. Zato pogledaj po ormarima, imaš li u njima možda odjeću koja je lijepa, a ne nosiš u godinama. Odnesi je onima kojima treba. Imaš li knjige koje sigurno više nećeš čitati? Možda namještaj koji ti ne koristi? Posuđe koje nije vidjelo jelo godinama? Hrane i kozmetike koja ti ne treba? Daruj to od srca nekome kome to treba. To je tako dobra poruka da imaš toliko toga da možeš dijeliti i time ćeš također u svoj život privući baš ono što ti treba. Kad kupim nešto novo, uvijek nešto staro mora ići van iz ormara, to je moje pravilo. A da ne pričamo o tome koliko se svi dobro osjećamo dok drugima dajemo nešto od sebe. Prestanite se nemarno ponašati prema onome što imate. Kako se recimo ponašate prema svojim vrijednostima? Poštujete li svoj auto ili vam je auto smetlište i uopće ne pamtite kad ste ga zadnji put oprali? Gužvate li svoje novčanice ili ih pažljivo slažete u svoj novčanik? Kako uopće izgleda vaš novčanik? Kako izgleda vaša kuća? I nered je odraz nepoštovanja prema vašoj vrijednosti. Da bi privukli obilje u svoj život, poštujte sa zahvalnošću sve što imate i imat ćete još i više. A kako privući novac u svoj novčanik, o tome sam snimila čitav video, link ću vam staviti u opis ovog videa. I za kraj, optimisti su oni koji postižu sve. Pesimisti ne postižu ništa. Oni ti samo daju razloge zašto nešto neće uspjeti. Ovu rečenicu rekao je tako mudro Tim Draper. I sad, neki od vas mislit će da sve ovo što sam ja tu ispričala su besmislice, a optimisti će primijeniti neke ili sve od ovih ideja i poput mene se ugodno iznenaditi. Veseli me čuti u vašim komentarima što ste primijetili, što u vaš život donosi obilje svega, možda su to neke nove zanimljive ideje, pa ću od toga svega snimiti i novi video. A ako želite dobiti na poklon 30 stranica moje knjige, svratite na moju internet stranicu ivanapletzinger.com i tamo vas čeka poklon. Hvala vam puno što ste bili uz mene i ovu srijedu, kao i na kraju svakog mog videa. Ja vam želim svako dobro. I spoznaju da je uvijek samo dobro ispred svih nas. Pa i ono financijsko, naravno. Bog, dragi moji, vidimo se iduće srijede. Dragi moji, ako vam se svidio ovaj video, stisnite like i dijelite ga onima koje volite. Pretplatite se i na moj kanal, to ne košta ništa, naravno. I ajmo se družiti i na drugim društvenim mrežama. Pronađite me i na Instagramu i na Facebooku. A i vidimo se ovdje svaku srijedu. Bog!